му ја го пуно на солфеџу, на ритму, на осештавање, значи доживеа гласбе свакој поединок полазника и у складу со нивним талентима и нивним афинитетима радиме и песме. Tijekom godine znači imamo produkcije škole pjevanja na kojima također nastupa i dječji program. Sa, ja bih rekla vrlo zahtjevnim zapravo programom, ali jako odlično to radi. Jako lijepo raditi sa djecom, jako kreativno, jako ispunjavajuće i osim što ja njih učim, jako puno i ja naučim kroz to što radim. Znači, dječji program u našoj školi je zapravo odlična alternativa svakom polazniku koji je jako talentiran, a nema mogućnost ići u glazbenu školu. U školi sam od početka od ove školske godine. Ja sam isto od početka ove školske godine. Najdraže me sa tvojim pjevanjem je kad pjevamo. Meni je najbolje kad radimo solfeđu. Meni je najbolje kad učimo neku pjesmu i kad ju pjevamo i kad se uvježbavamo. Meni je najbolje to što pjevamo, ne da se samo zabavimo kad pjevamo. Yeah.